Evo ga, nalazimo se u zgradi Hrvatskog sabora gdje smo upravo ispred Demokratske prigodske zagrebačke stranke predali kandidaturu za predstavljajuće europske parlamentarne izbore. Ja, Dario Dropčić, sam nositelj te liste. Ima više razloga zbog kojega smo se prijavili. Neki misle da smo mala stranka. Mi ne mislimo da smo mala stranka, mi mislimo da smo stranka koja itekako ima kompetencije, što je dokazuje naša lista, za koju vjerujemo da je jedna od najjačih lista, ne po imeni, ali po kompetencijama na ovim izborima. To potvrđuje, znači, pregršt raznih ljudi, raznih titula, prosjek godina 40, dakle, gdje je sprega jedna jako dobra, jako lijepa iskustva i mladih snaga i svježine. Mi želimo biti jedna nova svježina na području Zagreba i Zagrebačke županije, dakle, na području Prigorja, koja je u stvari jedna četvrtina Hrvatske, međutim, naša domovina je kompletna Hrvatska i mislimo da našim zalaganjem, razvojem naše regije Prigorske, znači samog grada Zagreba, nekim programima na kojima želimo nastupiti, koje razrađujemo i koje ćemo predstaviti, u budućnosti vrlo lako možemo biti isto tako dobrodošli u ostalim regijama, u suradnji sa ostalim regionalnim strankama, jer je prvenstveno naš cilj razvoj jakih regija, gospodarski razvoj, proizvodnja, dakle, one floskule koje se govore otvaranje novih radnih mjesta, ne želim to govoriti. Želim govoriti, naravno, sve to povlači jedno drugo, međutim, mi se moramo otvoriti investicijama na jedan zdravi i pametan način, gledajući regiju, gledajući lokalnu sredinu, jer jaka regija, jake regije u Hrvatskoj znači jako državu gospodarski. Isto tako moramo biti svjesni da se Europa ne okreće prema nama, nego se moramo okretati prema Europi. Prije svega mogu tu potvrditi mnoge stvari iz vlastitog iskustva, od obrazovanja, da sam studirao i ovdje i vani, imam radnog iskustva i u Hrvatskoj i van Hrvatske. Dakle, mislim da puno toga možemo naučiti od njih i moramo učiti od Europe, a ne držati neku svoju, znači neki svoj dišpet i ne gledati kako se to radi izvana. Prije svega moramo biti svjesni realnog pogleda na Hrvatsku iz Europe. Realnog pogleda na potencijale Hrvatske koje ima samo po prirodnim resursima, kojima se itekako možemo i dičimo se, međutim koji nisu apsolutno nikako iskorišteni koliko bi trebalo. Isto tako imamo pametne ljude u Hrvatskoj koji nam svake godine odlaze van i to je tragedija. Jedan od takvih sam osobno i ja, koji svaki dan dobio prilike za izaći van iz Hrvatske i dobiti posao vani. Ali ja pitam šta će ostati u Hrvatskoj ako svi pametni ljudi koji žele normalno živjeti i raditi ovdje, odu van. Mislim da mogu biti jedan jako dobar most između Europe i Hrvatske, ali sa europskim pogledom na Hrvatsku. Sa realnim pogledom gdje se moramo popraviti, što moramo raditi. Jer u Europskom parlamentu se budu danas i sutra i u budućnosti donosili zakoni po kojima će Hrvatska morati funkcionirati. Dakle, želio bi probuditi regije u Hrvatskoj, to je naš moto, probudimo regije. Rekao bi, probudimo europsko, hrvatsko regije u budućnosti. Zato smo se kandidirali, zato smo, evo, izašli s ovom listom i na sljedećim parlamentarnim europskim izborima tražimo potporu što veće broja hrvatskih građana. Isto tako gledamo koliko je u stvari glasačko tijelo spremno i voljno neku treću opciju uzeti u obzir, jer smatramo da evo u našoj stranci koja je mala postoje puno veće pogodnosti, znači samo djelovanja pojedinaca u stranci. Nema nikakvog rivalstva, nema pretenzija na mjesta predsjednika, nema struja kojima jednostavno ne mogu odoljeti velike stranke, veliki sustav. Dakle, nisu imuni na to, događa se puno spletki kojima se oni moraju zamarati. Ne kritiziramo apsolutno nikoga, vjerujemo da i jedna i druga opcija su do sada radile najbolje što mogu. Tu je ona naša prednost, mislim da nisu odradili onako kako bi to trebalo i da nemaju kompetencije i znanja da naprave to kako treba. Iz ovih ili onih razloga, zato jer su se okupili nekim vlastnim unutarnjim problemima, velikim sustavima, a mi smo manje više građani od malih i srednjih poduzetnika koji bi trebali nositi buduću
hrvatsko gospodarstvo hrvatski. Dakle, ne pričamo ništa naučeno iz udžbenika, pričamo naučeno iz vlastitih života, vlastitih primjera. Nikada nismo bili angažirani u politici, 90% ove liste nikada nije bilo angažirano u politici. Imamo 4 žene na listi, to je znači više od 33%, odnosno 1/3. I to nam je jako drago. Dakle, svi smo se mi angažirali u politici samo zato jer ne vidimo neku opciju s kojom smo zadovoljni da bi nas vodila i da bi nas zastupala niti na lokalnoj, niti državnoj, niti europskoj razini. I nadam se da većina ljudi koja danas misli izaći na europske parlamentarne izbore i u budućnosti na lokalne i na parlamentarne u Hrvatskoj, da velika većina isto tako razočarana kao i mi. Zato evo nudim još jednu opciju. Zagreb je ponavljam 1/4 Hrvatske sa svojom okolicom. Fokus nam je ovdje, međutim ne želimo zanemariti nikoga, želimo iskoristiti našim programima resurse svih regija u Hrvatskoj. I prijateljski regionalnim strankama ili strankama na vlasti u tim regijama izaći u susret da naš model razvoja koji mislimo predstaviti, koji ćemo predstaviti, primijeni na svojim regijama.